Dobro jutro. Poštovani prijatelji, danas u Vijećnici Hrvatske gospodarske komore imamo jednu vrlo aktualnu temu, a to su porezni sustav i porezni sistem u 2023. godini. Bit će mnogi zanimljivi sudionici koji će nas uputiti u situaciju sa porezom, pogotovo sada u ovoj godini koja je nakon uvođenja eura malo ozbiljnija, može se reći. Porez je jedna vrlo zanimljiva stvar. Radi se o tome da postoje samo dvije stvari u životu kojima čovjek ne može pobjeći. Prva stvar je porez, a druga stvar je smrt. Jednako su gadne jedna i druga. Međutim, od poreza se živi, od poreza živi država, vojska, policija, školstvo, zdravstvo i sve institucije koje su nam potrebne u svakoj normalnoj državi. Sada ću napraviti jedan mali krug da pogledate kako izgleda Vijećnica u komori u Zagrebu. Vijećnica je puna različitih umjetnina. Neke umjetnine su vraćene Hrvatskoj gospodarskoj komori koje su bile neko vrijeme izvan vlasništva komore. Jako lijep prostor. Lijep pozdrav iz Zagreba.